Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku smo nedjeljnog dnevnika, a ovo smo pripremili danas za vas. Vinkovčani su obilježili Dan grada. Obilježavanje rođendana započelo je polaganjem vijenaca pod spomen obilježja u znak zahvalnosti svima koji su utkali svoje živote u temelje domovine. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća moglo se čuti kako žive Vinkovčani, koji su projekti u realizaciji, koji su ciljevi gradskih otaca, kako bi vinkovačka obitelj imala sve što je potrebno za kvalitetan život. U protekle godini zabilježen je gospodarski rast, čime se je pohvalio vinkovački gradonačelnik, ali i naveo najznačajnije projekte za grad, kao što su knjižnica, kazalište, nadvožnjak. Ništa manje nisu važni i nešto manji projekti koji su realizirani i, kako je ustvrdio Bosančić, znače život za Vinkovčane. Krupnim koracima s ciljem što kvalitetnijeg života ide se i u budućnosti. A da bi grad bio ugodan za život, bitni su i pojedinci i tvrtke koje ni ove godine nisu zaboravljeni, te im se grad za ono što su učinili zahvalio priznanjem, zlatnom plaketom grba grada Vinkovaca. Vinkovci su grad bogate povijesti, kulturne baštine, ali i koji ima priliku za dodatni rast u budućnosti. A da mu se to i ostvari, sve će objeručke prihvatiti uz preporuku svog zaštitnika Svetog Ilije, čiji se spomendan obilježava 20. srpnja. Htio bih svim Vinkovčankama i Vinkovčanima poželjeti sretan i blagoslovljen dan grada i blagdan Svetoga Ilije, našega zaštitnika. Poželjeti svim Vinkovčanima da budu ponosni na svoj grad, na sva njegova postignuća. Jer, kako kaže Karlić, sve što je napravljeno rađeno je zajedništvo svih razvojnih snaga ovoga grada. U prošloj godini odradilo se puno projekata, a svečana sjednica gradskog vijeća bila je prilika da se i istaknu. U protekloj godini možemo se pohvaliti iznimnim gospodarskim rastom, možemo se pohvaliti sa nekoliko iznimno značajnih projekata za grad Vinkovce, poput otvorene knjižnice, završenog kazališta, obnove kazališta, završenog nadvožnjaka, ali i puno onih projekata koji život znače za naše sugrađane. No na tome se neće stati. U planu su i mnogi projekti koji će dodatno poboljšati život građana u gradu na Busutu. Za narednih godinu dana može se očekivati jedan izniman veliki investicijski bum na području Vinkovaca, gdje uz nekoliko škola, vrtića, trgova, tržnica će se raditi industrijska zona i u konačnici napraviti investicija za gotovo 50 milijuna eura na području grada Vinkovaca. Gradovi Vinkovci i Krapina postali su gradovi prijatelji, a suradnja se i službeno potvrdila na svečanoj sjednici povodom Dana grada Vinkovaca. Ona latentna suradnja između Krapine i Vinkovaca postoji već duže vrijeme, a i prijateljstva, poznanstva. Prvo, u ovom kraju ima i puno Zagoraca koji su doselili, prvenstveno u Jarmini, ali ima ih ovdje i u Vinkovcima. Krapina je najveće svjetsko nalazište kostiju neandertalaca, a Vinkovci su najstarije naseljeno mjesto u cijeloj Europi. Između ova dva grada još je mnogo poveznica o kojima bi se moglo govoriti. Neke će se zasigurno još više međusobno povezati kroz zajedničko djelovanje dvaju gradova. Vinkovci su prije svega motor i perjanica gospodarskog, kulturnog i društvenog života Vukovarsko-srijemske županije. Prilika da se podsjetimo na sve one projekte koji su u fazi realizacije ili su realizirani ili će biti realizirani do kraja ovoga mandata. Grad koji je radio na svakom segmentu od kapitalne infrastrukture, demografskih mjera, svega onoga što čini život ugodnijim i lakšim u ovom gradu. Dobre rezultate koje Vinkovci ostvaruju prepoznati su i u Hrvatskom saboru. Želim prije svega čestitati Vinkovčanima i Vinkovčankama njihov dan grada. Želim čestitati gradonačelniku, predsjedniku gradskog vijeća i cijelom njihovom timu na odličnim rezultatima koji postižu. Vjerujemo da sve ono što oni rade, rade za dobro ne samo grada Vinkovaca, već i cijele naše Vukovarske županije, Vukovarsko-srijemske županije. Ja im na tome čestitam i naravno da im želim puno uspjeha u daljem radu. Što je i poželio potpredsjednik vlade i ministar obrane Ivan Anušić.
čestitam svima žiteljima grada Vinkovaca njihov dan. Danas sam kao izaslanik premijera i svakako ću preneti i pozdrave premijera i sve one projekte i sve one stvari koje zajednički radi gradonačelnik i vlada, napomenuti, prisjetiti se toga i na kraju krajeva pomoći oko realizacije samih tih svih projekata koje stvarno ovdje u Vinkovcima jako puno. Obilježavanje Dana grada započelo je polaganjem vijenaca u znak zahvalnosti hrvatskim braniteljima koji su utkali svoje živote u temelje domovine. Brojna izaslanstva položila su vijence i zapalila svijeće. Svakako bi i Vinkovčankama i Vinkovčanima zaželio sretan dan grada, zaželio da nam se ostvari sve ono što smo zamislili za naš grad, da on za godinu dana bude još bolje mjesto za život, ali isto tako i svima privatno sve što su si zaželjeli da ostvare u narednih godinu dana i da nas naš Sveti Ilija prati u svemu tome i bude nam od pomoći. Grad Vinkovci prepoznatljiv je po svojoj kulturi i baštini, koju ne zapostavljaju i ističu svakom prilikom. No ipak, bez pravih i kvalitetnih ljudi nema ni kvalitetnog grada. A upravo to su Vinkovčani koji su ovom prigodom svečane sjednice nagrađeni odlukom o dodjeli javnih priznanja grada Vinkovaca, te im je uručena zlatna plaketa Grb grada Vinkovaca. Još jednom vam čestitamo, zahvaljujemo i evo pozivamo vas da zauzmete svoja mjesta. Upravo tu kulturnu baštinu već 30 godina promovira Kulturni centar Gatalinka, koji čuva vrijednosti grada Vinkovaca. Osnivačica Gatalinke Blanka Žakula ističe kako su ove godine izdali 30 stručnih knjiga, 7 udžbenika, te su proveli čak 7 projekata, te su to samo neke od stvari koje krase udrugu, te su svojim radom zaslužili zlatnu plaketu. Nagrada je jednostavno ona koja utire put i kaže dobro ti to radiš, nastavi tako dalje i budi svjetlo ostalima. Znači, budi ona koja će usmjeravati mlade ljude i koja će jednostavno doprinositi ovoj zajednici. A zajednici je uvelike pridonijela i Suzana Zidar, trenutno ravnateljica dječjeg vrtića Vinkovci. Svoje priznanje zaslužila je zbog iznimnog doprinosa postignutog na području prosvjete, pedagoškog odgoja i obrazovanja. Za ovu nagradu su je kandidirali roditelji iz vrtića, što je sam pokazatelj njenog kvalitetnog rada i odnosa s djecom kroz sve ove godine. Vremena se mijenjaju. Činjenica je da sad neke druge odgojne vrijednosti postavljene. Ja sam izuzetno sretna kada me danas djeca sretnu u gradu i prepoznaju me kao svoju tetu Suzu iz vrtića. I to su sad odrasli ljudi, znači oni već imaju 45-50 godina, da ne pričam sad i ovim mlađim generacijama. Ali rad i poštenje se isplati. Samo neka budu uporni i dosljedni i sve će drugo doći. Jedan od dobitnika priznanja je i Drago Kosjer. Od 1.1. ove godine umirovljeni policajac koji je policijski rad obavljao 32 godine i 9 mjeseci, te svojim doprinosom u održavanju javnog reda i sigurnosti, te aktivnog sudjelovanja u obrani Republike Hrvatske na osiguranju važnih i značajnih objekata za naš grad, zaslužio zlatnu plaketu. Istakao je kako je red na dolazak mladih policajaca, te kako u policiji ima jako puno prostora za napredak, te kako se taj posao obavlja na dobrobit lokalne zajednice i svih građana Vinkovaca. Pa vidite, najbitnije je voljeti taj posao, a onda kada imate ljubavi prema nečemu, rezultati dolaze i samo moraju biti pametni, čuvati sebe i radnog kolegu. U ruke Vinkovačke televizije također je stiglo priznanje, a dobili su ga za 30 godina kontinuiranog emitiranja programa i kvalitetnog rada. Televizija se trenutno emitira na 2 kanala, a to su Plava Vinkovačka i Plava televizija, te su tu uvijek za gledatelje i odlično odgovaraju svim zahtjevima trenutnog modernog doba. Prvo bih se zahvalio svim djelatnicima Vinkovačke televizije, kako sadašnjim, tako i bivšim, koji su utkali dio svog života, vremena u proteklih 30 godina na radu na Vinkovačkoj televiziji. Zahvaljujem se gradu Vinkovcima na priznanju koje će nam sigurno u budućem periodu biti poticaj za daljni još bolji rad. A odličan rad krasi lovačko društvo Sloga Vinkovci, koji su ove godine proslavili punih 100 godina rada, te su tom prilikom zaslužili svoju zlatnu plaketu, no također zaslužili su je i iznimnim doprinosom u zaštiti prirode. Ponos do neba lovačko društvo koje danas, odnosno proljetos, obilježilo 100 godina kontinuiranog rada i postojanja. Zapala me čast da u tom trenutku budem i predsjednik te lovačke udruge. I evo, 100 godina je prošlo, idemo dalje. Osim spomenutih, priznanja su još dobili Ivan Treber, koji je bio ratni predsjednik izvršnog vijeća Skupštine općine i predsjednik kriznog štaba općine Vinkovci i aktivno je sudjelovao u obrani grada, te Nevenka Ferina zbog iznimnog doprinosa u razvoju kulturno-umjetničkog amaterizma i najznačajnije hrvatske tradicijske manifestacije Vinkovačkih jeseni, koje će se ove godine održati po 59. put. Ova priznanja su samo motivacija ostalim udrugama i građanima Vinkovaca kako bi svojim trudom i radom doprinijeli razvoju i promociji najstarijeg grada u Europi. We'll be right back.
A i u nastavku dnevnika ostanite uz nas jer donosimo kratki pregled događaja koji su obilježili ovaj tjedan. Nakon nevremena koje je poharalo općinu Bošnjaci, ravnateljstvo civilne zaštite izvršilo je snimanje dronovima kako bi izradilo ortofoto snimke cijelog naselja i 3D modele krovišta javnih objekata. Materijali su izrađeni u svrhu procjene šteta kao i trajno dokumentiranje samog događaja i pružaju detaljan kartirani prikaz stanja na terenu. Kako je istaknuto na prezentaciji koju su organizirali za predstavnike jedinica lokalne samouprave i medije, snimljeni materijali bit će dostupan i moći će ga koristiti sve nadležne institucije i službe. Imamo dvije vrste snimke. Imamo orto snimak cijelih Bošnjaka, znači to vam je nešto kao Google Map, samo u boljoj rezoluciji, točnosti, veće točnosti i preciznosti koje smo napravili radi utvrđivanja nastanka štete koja je nastala na cjelokupnom mjestu. A druga je snimka 3D snimak objekata koji su stradali, ali javnih objekata samo. Da se utvrdi koliko su stradali, zapravo koji su onda mjerljivi podaci i ostaje za uvijek u arhivi da se vidi što se to dogodilo. Općina će dobiti na korištenje ovu snimku i u budućnosti kada budemo govorili o bilo kakvim izvanrednim događajima poput velikih nesreća ili katastrofa, nastojat ćemo uvijek napraviti ovu snimku jer ovo je jedan dokaz i kod bilo kakve spora oko veličine štete, oko procjene same nastale štete, te snimke će biti kao dokazni materijal. U Osijeku je predstavljen uređaj za pročišćavanje otpadnih voda vrijedan 50 milijuna eura. U njemu se pročišćavaju otpadne vode grada Osijeka, Čepina, Antunovca, Bijelog brda, Bilja i Darde. Riječ je o jednom od tehnološki najzahtjevnijih objekata vodno-komunalne infrastrukture istoka Hrvatske, čija izgradnja su financirana europskim novcem u visini od 73%. Ostatak su nacionalna sredstva, od čega su po 10% osigurali Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije te Hrvatske vode, a 7% grad Osijek i općina Čepin. Ovo je najveći pročistač otpadnih voda trećeg stupnja u Hrvatskoj, koji uključuje biološko i mehaničko pročišćavanje te taloženje prije ispusta u Dravu. Istaknuo je osječki gradonačelnik Ivan Radić i naglasio da se na ovaj način štiti rijeka Drava s kojom se Osječani ponose. Ja moram napomenuti da kada sam preuzeo dužnost gradonačelnika grada Osijeka, da me ovaj projekat zatekao u problemu. Naime, kao što znate, 2018. godine je bio raskinut ugovor sa izvođačem radova. U trenutku preuzimanja dužnosti nismo imali izvođača. U srpnju 2021. godine potpisali smo ugovor sa izvođačem radova. Nakon toga 2022. godine povukli smo bespovratna sredstva u vrijednosti od 13,6 milijuna eura koji su nam falila. Što znači ova investicija? Pa riječ je o, čini mi se, najvećem objektu s trećim stupnjem pročišćavanja u Hrvatskoj trenutno koji radi. Što to znači? To znači da se tu odvijaju tri stupnja zaštite pročišćavanja i da je voda koja se vraća u ovaj naš biser, u rijeku, izvan redne kvalitete. Na izgradnji dječjeg vrtića Mali princ u Vinkovcima do sada je završeno 20% ukupnih radova. Svi zacrtani radovi teku prema planiranoj dinamici. Vrata vrtića trebala bi biti otvorena u proljeće iduće godine. U njemu će svoje mjesto pronaći 176 mališana, 140 vrtićke i 36 jasličke dobi u 10 odgojnih skupina. Gradilište ovog za Vinkovce iznimno važnog projekta obišao je i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Ovo je jedan izvrstan projekt koji u većini gradova se ne radi baš tako često, pogotovo vrtić ove veličine i ovog obujma koji će biti jedan od najvećih u Slavoniji u ovome trenutku i koji će biti, vjerujem, najmoderniji, najljepši, ali u svakom slučaju biti mjesto koje će biti ugodno i djeci i tetama koje će sa njima raditi. Sada je trenutno, evo,
betoniramo stropnu ploču i izvodimo zidarske radove. Ove betonske zidove smo sve napravili, tako da idemo po dinamičkom planu, radimo. Obilaskom ovih terena svaki dan ja vidim koliko to napreduje. Zapravo evo, raduje me da sad već vidimo obrise pravog vrtića i da će to biti zapravo za neko vrijeme gotovo. Proizvod hrvatskog seljaka naziv je certifikata koji jamči porijeklo proizvoda obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Riječ je o projektu Udruge hrvatskih tržnica u kojemu od 2018. godine sudjeluje i gradska tržnica Vukovar. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima danas je certifikat uručio za 26 poljoprivrednih proizvođača. Za njih je to važan dokument jer jamči da su ono što prodaju uistinu oni i proizveli, no i omogućuje im dodatnu promociju proizvoda. Grad Vukovar u ovom projektu Udruge hrvatskih tržnica sudjeluje od 2018. godine. Puno mi znači zato što ljudi pogledaju i kad neko kaže robu cenu, onda pogledaju certifikat, vidi da je to bila kontrola i da se to kontroliše i da je to onda pogotovo žene sa djecom dođu i trebaju domaću robu da imaju, ne ovo što nakupe donesu, to tako da je najzdravije. Najzdravije, da. Ja ne prskam moje. U većini slučajeva, ogromno većini, da je riječ zapravo o malim proizvođačima, ljudima s terena, iz grada i okruženja koji se doista time bave na onaj jedan tradicionalan domaći način, pristup, dakle zdravo kao za sebe. U organizaciji Ministarstva hrvatskih branitelja o Nacionalno-memorijalnoj bolnici dr. Juraj Njavro u Vukovaru identificirane su tri osobe nestale u Domovinskom ratu. Dvojica hrvatskih branitelja iz Vinkovaca i jedna civilna žrtva iz Vukovara. Hrvatski branitelji su nestali početkom listopada 1991. na području između Bogdanovaca i Marinaca, a civilna žrtva početkom studenoga 1991. prilikom okupacije dijela Vukovara. Posmrtni ostaci hrvatskih branitelja ekshumirani su 24. travnja ove godine iz masovne grobnice u Bogdanovcima na lokalitetu Lipica, gdje su ekshumirani posmrtni ostaci ukupno 4 osobe, od kojih je još uvijek nepoznat identitet dvije osobe, na čemu se, kako je istaknuto, i nadalje intenzivno radi. Posmrtni ostaci civilne žrtve ekshumirani su iz pojedinačne grobnice u Berku u Šarvis Doli. Iako u ovom trenutku je mali broj vas, obitelji koji ćete saznati rezultate, za nas je to jako veliko, jer svi mi koji nismo pronašli naše najmilije smo korak bliže toj istini. Radi se o dva hrvatska branitelja iz Vinkovaca, pripadnika 109. brigade Hrvatske vojske, koji su nestali 1991. godine. Podsjećam da smo tu masovnu grobnicu pronašli u travnju ove godine sa ukupno 4 posmrtna ostatka. Na terenima teniskog kluba Vinkovci već treću godinu za redom održava se međunarodni kamp za djevojčice do 12 godina. Kamp služi kao priprema za ovogodišnje europsko prvenstvo koje je koncipirano na način da se istovremeno odigravaju 4 turnira, te dvije najbolje reprezentacije sa svakog turnira putuju na završni turnir 8 najboljih. Tenis klub Vinkovci je jedan od većih kompleksa u Hrvatskoj, te su uvjeti za rad reprezentacija sjajni. Ovdje je sad odlično i jako se lijepo provodimo, družimo se i već se napala puno novih prijatelja, jako je zabavno. Pa treneri su jako dobri, pomažu nam, ispravljaju nas, drugari iz drugih država su odlični, družimo se često, podržavaju nas i odlično. Ovdje mi je jako lijepo, treneri su odlični. Istekla sam mnogo dobrih prijatelja. Svakako želim se zahvaliti Hrvatskom teniskom savezu, želim se zahvaliti gradu Vinkovcima i županiji koji stoje iza tenis kluba Vinkovci, a ovo je sigurno jedna poruka da tenis klub Vinkovci ima jako dobre predispozicije da bude jedan, ja ću reći, i regionalni kamp, jer smo jedan od velikih teniskih klubova u Hrvatskoj.
Vinkovčani slave Dan grada. Obilježavanje rođendana najstarije grada započelo je polaganje vijenaca pod spomen obilježja u znak zahvalnosti svima koji su utkali svoje živote u temelje domovine. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća moglo se čuti kako žive Vinkovčani, koji su projekti u realizaciji, koji su ciljevi gradskih otaca, kako bi vinkovačka obitelj imala sve ono što je potrebno za kvalitetan život. U protekloj godini zabilježen je gospodarski rast, čime se pohvalio vinkovački gradonačelnik, ali je naveo najznačajnije projekte za grad, kao što su knjižnica, kazalište, nadvožnjak. Ništa manje nisu važni i nešto manji projekti koji su realizirani, kako je ustvrdio Bosančić, znače život za Vinkovčane. Također u pripremi i u jednom partnerskom odnosu sa vladom Republike Hrvatske i županijom Vukovarsko-srijemskom za narednih godinu dana može se očekivati jedan izniman veliki investicijski bum na području Vinkovaca, gdje uz nekoliko škola, vrtića, trgova, tržnica će se raditi industrijska zona i u konačnici napraviti investicija za gotovo 50 milijuna eura na području grada Vinkovaca. Čestitam svima žiteljima grada Vinkovaca njihov dan. Danas sam kao izaslanik premijera i svakako ću prenijeti i pozdrave premijera i sve one projekte i sve one stvari koje zajednički radi gradonačelnik i vlada, napomenuti, prisjetiti se toga i na kraju krajeva pomoći oko realizacije samih tih svih projekata koje stvarno ovdje Vinkovcima jako puno. Povodom Dana grada Vinkovaca, a odlukom gradskog vijeća, zaslužnim tvrtkama i pojedincima uručena su priznanja. Zlatnu plaketu Grb grada Vinkovaca zbog iznimnog doprinosa postignutog na području prosvjete, pedagoškog odgoja i obrazovanja dobila je Suzana Zidar. Priznanjem grada ovjenčan je i Drago Kosijer zbog iznimnog doprinosa u održavanju javnog reda i sigurnosti u gradu Vinkovcima, te aktivnog sudjelovanja u obrani Hrvatske na osiguranju važnih i značajnih objekata za grad Vinkovce. Zbog iznimnog doprinosa u razvoju kulturno-umjetničkog amaterizma i najznačajnije hrvatske tradicijske manifestacije Vinkovačke jeseni, Grb grada Vinkovaca uručen je Nevenki Ferinac. Priznanje grada dodijeljeno je i ratnom predsjedniku izvršnog vijeća Skupštine općine i predsjedniku kriznog štaba općine Vinkovci, koji je aktivno sudjelovao u obrani grada, Ivanu Treberu. Za izuzetna ostvarenja postignuta za promicanju kulturne baštine grada Vinkovaca tijekom 30 godina postojanja, zlatna plaketa Grb grada Vinkovaca uručena je kulturnom centru Gatalinka Vinkovci. Priznanje zbog obilježavanja 100 godina postojanja društva i iznimnog doprinosa u zaštiti prirode dodijeljeno je i lovačkom društvu Sloga Vinkovci i našoj televizijskoj kući za 30 godina kontinuiranog emitiranja programa. Nagrada je jednostavno ona koja utire put i kaže dobro ti to radiš, nastavi tako dalje i budi svjetlo ostalima. Znači budi ona koja će usmjeravati mlade ljude i koja će jednostavno doprinositi ovoj zajednici. I ove godine u povodu Dana grada, sada već tradicionalno cjelovečerni koncert svojim sugrađanima podarili su članovi kulturno-umjetničkog društva Šumari. Zajedno s prijateljima, članovima Kuda 7 Kaštala iz Kaštala Gomilice, pjesmom i plesom oživjeli su našu bogatu kulturnu baštinu. U najavi koncerta Šumari nisu krili svoje zadovoljstvo što će zaplesati na središnjoj pozornici i tako s brojnim sugrađanima proslaviti rođendan svoga grada. Završetkom koncerta slavlje je nastavljeno uz najbolje hrvatske tamburaše. Malo tko je želio propustiti ovaj koncert, te su mnogi u glas zapjevali zajedno s omiljenim tamburašima. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak večeri. Doviđenja.